Pozdrav svima i dobrodošli u prvih 11. Iza nas su završena natjecanja u najjačim ligama i prvenstvima. Iako je bilo puno iznenađenja, prvenstva su uglavnom osvajali klubovi koji su bili i konkurenti prije početka sezone. Ali kao svake godine bilo je klubova koji su napravili puno veći rezultat od onoga što se od njih očekivalo prije početka sezone od strane publike ili struke. I zato bacite like i pretplatite se na kanal jer idemo pogledati top 11 najvećih iznenađenja sezone. Na broju 11 je Real Sociedad koji je osvojio 4. mjesto u španjolskoj prvoj lizi. Prije početka prvenstva za to mjesto su trebali konkurirati Villarreal, Real Betis ili Sevilla koja je gadno podbacila ove sezone, a Sociedad je trebao biti negdje na 8. mjestu i tu se boriti sa Bilbao. Međutim, Sociedad je skupio zaista izvrsnu momčad i ostvarili su 4. mjesto, te ajmo kad pogledamo stvarno ovu momčad koju je Sociedad skupio, to zapravo je 4. mjesto i nije iznenađenje, ali ipak se nije tu očekivao. Igrači kao što su Zubeldia, Lenormand, Zubelmendi, David Silva, pogotovo Kubo, Oyarzabal i sva ta ostale imena su zaista ekipa koja bi dogodine i u Ligi prvaka mogla napraviti jako dobar rezultat ako ostanu na okupu. Na broju 10 je Royal Saint-Gilloise. Oni su čak treći najtrofejniji klub u Belgije, međutim prošle sezone vratili su se u prvu ligu nakon čak 48 godina. I već prošle godine bili su jaka senzacija kada su se do zadnjega kola skoro borili protiv Club Brugge za naslov prvaka. A da to nije bila nekakva slučajnost, potvrdili su i ove godine kada su opet bili u zadnjem kolu u borbi za naslov prvaka i tada su trebali pobijediti Club Brugge na domaćem terenu kako bi eventualno sa poklapanjem drugog rezultata osvojili naslov, međutim izgubili su 1-3. Do 89. minute su čak vodili 1-0. S druge strane, u Europskoj lizi su dogurali do četvrtfinala gdje su ispali od Bayer Leverkusena, a pritom su iz lige izbacili Union Berlin. Sve u svemu Saint-Gilloise sljedeće godine neće biti senzacija, već će to biti nešto što se od njih očekuje da se bore za naslov prvaka u Belgiji i da u Europi guraju daleko. Na broju 9 je Panathinaikos. Grčki velikan već dugo godina nije bio konkurentan u domaćem prvenstvu za naslov prvaka. Međutim, ove sezone sa Ivanom Jovanovićem na klupi sjajno su otvorili prvenstvo sa čak 16 utakmica bez poraza gdje je bilo čak i 12 pobjeda. Ipak njihove igre kasnije su pale pa su prvenstvo prepustili AEK-u sa minus 5 bodova na kontu. Međutim, Panathinaikos se vraća na velika vrata, konačno su konkurenti u domaćem prvenstvu i sljedeće sezone biti će u Europskoj lizi gdje ćemo ih vidjeti što mogu tamo učiniti. Na broju 8 je Benfica. 28 pobjeda, 3 nerešena i 3 poraza bile su dovoljna sa 2 boda više osvoje naslov ispred Porta. Iako nije senzacija da Benfica osvoji portugalsko prvenstvo, Benfica je napravila fantastičan rezultat i u Europi gdje su u skupini Lige prvaka iza sebe ostavili Paris Saint-Germain i Juventus, da bi onda izbacili u osmini finala Club Brugge i u četvrtfinalu ispali od Intera iz Milana gdje su bili čak i bolji. Benfica je ove sezone stvorila sjajnu momčad predvođenu iskusnim igračima i s puno novih mladih igrača kao što su Gonçalo Ramos ili Antonio Silva, koji će opet biti prodani za velike svote novca u sljedećem vremenu. Na broju 7 je Royal Antwerp koji je osvojio belgijsko prvenstvo nakon 66 godina. Klub je to koji se zadnjih godina inače vuče oko 3. i 4. mjesta u belgijskom prvenstvu, ali nikada nisu bili blizu osvajanja naslova prvaka. Međutim, ove sezone sa Markom van Bommelom na klupi to su uspjeli ostvariti i to u zadnjem kolu kada su odigrali 2-2 na domaćem terenu protiv Genta, a sjeo im je drugi rezultat što je Royal Saint-Gilloise izgubio od Club Brugge 1-3 na svome terenu. Prije početka sezone bili su tek 5. negdje po koeficijentu za osvajanje lige, a ove sada su na kraju prvaci. Na broju 6 je Freiburg koji u njemačkom prvenstvu osvojio 5. mjesto. Pazite, oni su se u sjeni uspjeha Union Berlina uspjeli dovući do borbe za ligu prvaka, nisu uspjeli u temu na umu, međutim 3 boda su ostali prekratki, ali sjajan rezultat za klub koji se do prošle sezone uvijek borio negdje za 10. mjesto na prvenstvu, najviši uspjeh je bio u 8. mjestu u zadnjih nekoliko godina. Međutim, prošle sezone 6. mjesto i ove sezone 5. mjesto učinili su Freiburg ipak klubom koji će biti konkurentan i do godine i biti će zaista vrlo dobro stojeći na tablici koeficijenta za početak sezone. S druge strane, Freiburg je doguraju do osmine finala Europske lige gdje su ispali od Juventusa, što je isto jako dobar rezultat za ovaj klub. Na broju 5 je Brighton i Hove Albion, znači klub kojega su prozvali Robin Hood od engleskog prvenstva budući da uzimaju bodove velikima, a daju ih malima i svakako znači što se susreta sa velikanima engleskog nogometa, tako reći, tiče, oni imaju pozitivan omjer protiv Arsenala, protiv Manchester United, protiv Tottenhama, protiv Chelsea, jedno protiv Liverpoola i Manchester Citya nemaju ukupno gledano pozitivan skor. S druge strane, taj klub je tokom i prije sezone ostao bez važnih igrača kao što su Kukurelja,
Neil Maupay ili Tiga Trossard, znači vrlo važni igrači za taj klub. Međutim, Roberto De Zerbi je napravio fantastičan rezultat s ovom ekipom, 6. mjesto u onako jakoj nabildanoj ligi, puno i čudovišta, znači sjajan rezultat Brighton and Hove Albiona. Nadamo se da će ovaj klub i dogodine raditi dobre rezultate, iako već se spominju odlasci Saiseda i McAllistera i tako dalje. Na broju 4 je Feyenoord, znači kada osvojite nizozemsko prvenstvo, a da niste Ajax ili eventualno PSV, onda morate biti senzacija. Feyenoord je to uspjelo fantastično ove sezone, znači osvojili su prvi naslov nakon 2017. godine, 16. ukupno u svojoj povijesti. Imali su samo 2 poraza tokom sezone, 25 pobjeda i 7 neriješenih rezultata i osvojili su naslov ispred PSV-a sa 7 bodova više. Također su igrali Europsku ligu i dogovorili se do osmine finala gdje su ispali od Rome, a svi će pamtiti onaj susret iz 16. finala gdje su razmontirali Šahtar 7-1. Njihov trener Arne Slot, koji je drugu sezonu u klubu, već je postao jedan najtraženijih trenera na svijetu i jedan najvećih zvijezda trenerskoga posla. Na 3. mjestu je Lan, znači Lan je ostao 2 boda prekratak da osvoji naslov francuskog prvenstva, imali su 85 bodova na kraju, Paris Saint-Germain imao je 86. A kolika je razlika samo u imenima i u plaćama u klubu, da ne spominjemo. Samo 4 poraza imao je Lan na kraju sezone, 25 pobjeda, čini mi se 9 neriješenih i znači nije samo Lan oduševio na kraju svojom pozicijom na tablici, već i svojom igrom na terenu, već i atmosferom na terenu, atmosferom u slačionici, atmosferom na tribinama, oko kluba, sve je u fantastično pozitivno. Lan ima jako dobru momčad, odnosno jako dobru izgrađenu momčad od strane trenera Frank Hajza i sljedeće sezone nadam se da će ostati na okupu baš i biti zanimljivo pratiti u Ligu prvaka s ovim igračima. Na broju 2 je Union Berlin, znači Union Berlin kad se vrati u njemačku Bundesligu slijedi ovako, prvo 11. mjesto, pa 7. mjesto, pa 5. mjesto i ove godine 4. znači do godine Union Berlin vidimo u top 3. Uglavnom fantastična sezona za ekipu koja je na početku sezone bila jedna od najjeftinijih momčadi lige i napravili su sjajan rezultat, znači 4. mjesto, bili su vrlo blizu i 1. mjesta u jednom dijelu sezone, što je zaista fenomenalno. Dogurali su do osmine finala Europske lige gdje su ispali od Roya Saint-Gilloise da bi usput izbacili Ajax. Znači sjajna sezona je iza ovoga kluba i napreduje iz godine u godinu i baš će biti zanimljivo pratiti što će sljedeće sezone napraviti kako u prvenstvu tako i u Ligi prvaka. I na broju 1 je Napoli. Dakle, Napoli zadnjih nekoliko godina ima zaista jako dobru momčad i uvijek je konkurentan da negdje tu se ubaci u utrku za naslov prvaka. Međutim, što je ove sezone bilo? Ove sezone, znači, Napoli je ostao bez jako važnih igrača kao što su Koulibaly, Fabian Ruiz, Mertens, Insigne i doveli su neke igrače koji nisu bili toliko, ajmo reći, sigurni da mogu napraviti dobar rezultat jer niti Osimhen, niti Kim, niti Kvaradona nisu igrali u top ligama petice. Dakle, Napoli je bilo pitanje hoće li osvojiti čak i 4. mjesto i Ligu prvaka. Međutim, Napoli je pojeo, demolirao seriju ove sezone, 90 bodova, imali su čak 16 bodova ispred drugog plasiranog Lazija i zaista niko nije očekivao da će Napoli postati prvakom Italije nakon toliko godina, nakon Maradonine ere. Baš ove sezone i ipak su u tome uspjeli. Fantastična sezona iza Napoli, znači zaista jedna najdominantnijih momčadi ove godine i u Ligi prvaka su bili dominantni u skupinama da bi zatim ispali u četvrtfinalu od Milana neočekivano, ali eto dogodilo se. Uglavnom zlatna generacija Napolija možda će se vrlo lako rasprodati za sljedeću sezonu, već je otišao trener Spalletti, ali vidjet ćemo. Uglavnom Napoli je definitivno najveće iznenađenje ove sezone što se tiče nogometa. I to je bilo to ekipa, što vi mislite koje je po vama najveće iznenađenje sezone i pišite to u komentarima, a svakako se vidimo u sljedećem videu, dakle bili ste prvih 11 i vidimo se.